I danas smo zajedno, poštovani gledatelji, započinje Dnevnik, a ovo su priče o kojima ćemo danas govoriti. Udruge branitelja s područja grada Vinkovaca i Vukovarsko-Srijemske županije vrijedno rade na projektima i programima kojima promiču svoju ulogu u Domovinskom ratu. I kako nam ističu, branitelji su uvijek na zadatku, i u ratu i u miru. Našli smo se u jednoj stvari da budemo na jednom mjestu i da zajedno sa svojim idejama i svojim mislima i djelima da djelujemo prema našim braniteljima i braniteljicama. Tako da ovo što sada radimo, to je samo početak što će biti dalje. Krajem prošle godine ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić zajedno s predstavnicima umirovljeničkih udruga najavio je kako je dogovoren model uvođenja trajnog dodatka uz mirovinu za sve umirovljenike. Što se događa s najavljenim uvođenjem takozvane 13. mirovine za sve umirovljenike, pitali smo za Dnevnik Vinkovačke televizije državnog tajnika resornog ministarstva Marinka Lukendu. I ovaj produženi vikend mnogi Hrvati krenuli su put Jadranskog mora. Brojni Vinkovčani pak svoj spas od ekstremnih vrućina pronašli su na banji. Ja ne idem na more, more mi je gnjavaža, putovanje, gubitak vremena, ovo je meni prekrasno, ja u tome uživam. Braniteljska pitanja još su samo prije nekoliko godina bila vrući krumpir. Činilo se kako svi dižu ruke od odgovornosti. Danas slika potpuno drugačije, iako uvijek mora i može biti bolje. Za naš Dnevnik govore nam pripadnici koordinacije braniteljskih udruga Vukovarsko-Srijemske županije. Teška su vremena, reći će mnogi, ali je časno živjeti u njima. Sada, kako kažu, imaju drugačiju misiju od one u Domovinskom ratu. Danas u miru djelujemo riječju, kao što smo djelom u ratu branili sebe i svoj narod, govore nam branitelji. Dragovoljci su uvijek dragovoljci na zadatku i u ratu i u miru. Tako sada marljivo rade na projektima i programima kojima promiču svoju nezamjenjivu ulogu u Domovinskom ratu. U tome im dodatno pomaže i Dom branitelja u Vinkovcima, gdje u 13 ureda aktivno djeluje 13 braniteljskih udruga. Našli smo se u jednoj stvari da budemo na jednom mjestu i da zajedno sa svojim idejama i svojim mislima i djelima da djelujemo prema našim braniteljima i braniteljicama. Tako da ovo što sada radimo, to je samo početak što će biti dalje. Sada smo na jednom mjestu, družimo se, okupljamo i radimo. Sve je nekako lakše, nastavlja Daniel Šota, tajnik koordinacije i tajnik udruge specijalne policije. Jedna dobra stvar koja se dogodila, kako prije smo bili razdvojeni na različitim lokacijama u gradu i županiji općenito, sad smo zajedno na lokaciji, dakle surađujemo međusobno, dogovaramo se oko zajedničkih projekata, interesa, dakle za sve branitelje. Nadamo se da će se u jedan dan pretvoriti čak u jednu braniteljsku udrugu, da jednostavno to spojimo, da kažemo stvarno da su branitelji zajedno i da jednostavno naše populacije, takva kakva je, se borimo za interese i prava naših branitelja. Dakle, to pokrećemo puno inicijativa od staračkih domova, braniteljskih zadruga, pa evo do i rehabilitacije branitelja u takvom smislu. A od kako su zajedno u Domu branitelja, puno se ideja brže i bolje realizira, pojašnjava Šota. Osnovna stvar je u biti bila rehabilitacija branitelja, dakle pomoć braniteljima i njihovim obiteljima u nekoj prilagodbi u ovo novije doba, ali s druge strane jedna od velikih inicijativa je upravo ta suradnja sa građanskim inicijativama, sa udrugama grada Vinkovaca i sa školskom djecom. Kaže da djeca dođu, da upoznaju sve, da čuju sve o Domovinskom ratu, o udrugama koje danas rade ovdje, uspomena iz Domovinskog rata, kako je počelo, zašto je počelo i kako je to na kraju završilo. Koordinacija branitelja osnovana je prije 7 godina. Među braniteljskom populacijom, kako tada, tako i dan danas, ima onih koji nisu vjerovali, niti da će prvi rođendan dočekati svi zajedno. No, iz godine u godinu demantiraju takve priče i napise po medijima. Čini se nikada jači u svojim ciljevima i zajedničkim željama. Sve braniteljske udruge, ja imam respekt prema svima, prema svakom branitelju, tako i prema udrugama. Najbitnije je zadržati neko jedinstvo, slogu,
prijateljstvo, da ga tako nazovem, jer rad naših udruga se i svodi na to da održimo braniteljsku populaciju u nekom zajedništvu. Sve ostalo ne bi imalo svoj cilj. A jednako promišlja i umirovljeni pukovnik Marko Ćosić, načelnik inženjerije 109. brigade. Ovi ljudi, mi smo se onih godina, naših godina, 91. godina, svi susretali. I ovako je lijepo tih godina sada poslije, a prošlo je 30-ak, opet se naći u jednom zajedničkom ritmu, u jednoj zajedničkoj duši, u jednoj spoznaji, da opet znamo se da smo tu i da ipak možemo doprinijeti razvoju ove naše lijepe, ili da kažem lijepe naše, a posebno grada Vinkovaca, ja mislim da smo na njega svi ponosni. Vjerujem i da će u budućnosti, zato i u ovu koordinaciju naših udruga, a to su udruge borbenih, sve borbenih postrojbi, vjerujem i udruga 109. stvarno će davati potporu očuvanju digniteta Domovinskog rata i promicanju svih vrijednosti koje možda nismo uspjeli u ovome prošlom vremenu, a u budućnosti će toga biti. Jedna vrijedna i zahtjevna zadaća s kojom se svi zajedno trebaju uhvatiti u koštac svakako je edukacija osnovnoškolske djece i mladih. Jer složni su svi, ime ratnih postrojbi i istina o Domovinskom ratu će trajati sve dok budemo razgovarali o tome, sjećali se, prebirali po uspomenama, odavali počast onima koji su svoj život dali za slobodnu Hrvatsku. Još 2006. godine Ivan Štefec, pripadnik prve gardijske brigade Tigrovi, krenuo je s takvim edukacijama, uvidjevši koliko je to značajno uz redovite sate povijesti imati i različite radionice i predavanja, jer narod koji ne zna svoju povijest i ne želi učiti svoju povijest, prenositi djeci, kako možete znati tuđu povijest onda? A radu s djecom, kako doznajemo, posvetit će se već početkom nove nastavne godine. Pred njima su, kako kažu, brojne obveze i projekti. Ovo su branitelji koji promiču svoju nezamjenjivu ulogu u Domovinskom ratu. Krajem prošle godine ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić zajedno s predstavnicima umirovljeničkih udruga najavio je kako je dogovoren model uvođenja trajnog dodatka na mirovinu za sve umirovljenike. Što se događa sa najavljenim uvođenjem takozvane 13. mirovine za sve umirovljenike, pitali smo za dnevnik Vinkovačke televizije državnog tajnika resornog ministarstva Marinka Lukendu. Planom zakonodavnih aktivnosti za 2024. predviđene su izmjene zakona o mirovinskom osiguranju u četvrtom kvartalu 2024. godine, koje su usmjerene na daljnje povećanje adekvatnosti mirovina, što će svakako biti prigoda da se razmotre mogućnosti uvođenja godišnjeg dodatka na mirovinu, promjene formule usklađivanja mirovine te povećanje dodanog staža. Što se tiče 13. mirovine, ona sad u 9. mjesecu iće u Sabor na, kak se zove, na ajmo reći, usaglašavanje, da bi, ako bi se uspjelo, evo ja ću čak i reći da nisam 100% siguran da će uspjeti u ovoj godini da bi dobili taj 13. dodatak. Prilikom razmatranja uvođenja jednogodišnjeg dodatka važno je uzeti u obzir model pri kojemu se isplata godišnjeg dodatka veže uz navršene godine mirovinskog staža, ističe državni tajnik u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marinko Lukenda. Mi još nismo zvanično ni dogovorili, nekako načelno smo dogovorili koliko bi bilo po godini staža, negdje se vrti oko 5 eura. Međutim, bitno je istaknuti, dodaje državni tajnik, kako bilo kakve izmjene, a pogotovo one koje imaju određene fiskalne učinke, moraju biti pažljivo promišljene kako bi se zadržala dugoročna stabilnost mirovinskog sustava. To mora proći kroz zakon. To bi bila jedna obaveza, trajna obaveza bi bila, koja bi bila bez obzira koja je na vlasti bio, lijevi, desni, HDZ, SDP, sad konkretno te dvije stranke su uvijek i bile, da je jedna obaveza uvijek da umirovljenici dobivaju tu takozvanu 13. dodatak, odnosno takozvanu 13. mirovinu. Trajni dodatak na mirovinu, popularno zvan 13. mirovina, trebao bi na neki način zamijeniti dosadašnja jednokratna novina
novčana primanja. Do sada je za umirovljenike isplaćeno 7 vladinih paketa mjera ukupne vrijednosti od 458 milijuna eura. Usuglašene mjere su već neko vrijeme predmet rasprava, ali ključno je prilikom donošenja konačne odluke voditi računa o uspostavi ravnoteže između solidarne redistribucije sredstava i prethodnih uplata, naglašava Lukenda. Sigurno će se poboljšati kvaliteta života, kao što je rekao i premijer, da bi prosječna mirovina trebala biti, sad je neki 550 eura, ja ću zaokružiti, trebala bi biti negdje između 750, odnosno 800 eura do kraja mandata. Ja čak mislim da će biti više. Evo. U okviru demografske revitalizacije u mirovinskom sustavu predložena je mjera povećanja dodanog staža za svako rođeno, odnosno posvojeno dijete. Također promjena formule usklađivanja mirovina u omjeru 85:15 prema povoljnijem indeksu umjesto sadašnjeg 70:30, sasvim sigurno doprinosi povećanju razine adekvatnosti mirovina, što je, napominje, svakako jedan od osnovnih prioriteta u mirovinskom sustavu. Već od idućeg mjeseca ide usklađivanje, negdje prosječno, negdje oko 40, nešto malo manje, oko 40 eura je prosječno da će se digniti mirovina, znači preko 7% usklađivanje. Tako da će dobiti odmah za ostatke za 7. i 8. mjesec, u 9. mjesecu će dobiti. Ono što ostaje problem i dalje jest omjer umirovljenika i radnika. Proteklih 10 godina omjer zaposlenih i umirovljenika popravio se za četvrtinu, ali je i dalje među najnepovoljnijim u Europskoj uniji. Visoke temperature i toplinski val ponovno vlada Hrvatskom. Mnogi građani iskoristili su ovaj produženi vikend kako bi na moru pronašli osvježenje i bijeg od vrućina. Vinkovčani su pak svoj spas pronašli na banji, popularnom Vinkovačkom moru. A našoj ekipi otkrili su na koji način vole provoditi vrijeme na jezerima i kako se štite od nesnosne žege. Banja se i ovoga ljeta pokazala kao izvrsna alternativa moru i ljetovanju na Jadranu. Sparina, visoke temperature i vrućina još su nas jednom dočekali ovoga ljeta. Gradska kupališta ili bazeni jedna su od prvih opcija kada se traži osvježenje. Vinkovačka banja nudi razne aktivnosti, a građani su otkrili što se preferiraju i kako se sklanjaju od nesnosnih vrućina. Provodim svaki dan na banji plivajući sat vremena, smatram da je ovo jako veliki blagoslov za sve nas i mislim da ljudi to premalo koriste. Imamo ovdje besplatan parking, prekrasnu čistu vodu koja je na granici pitkosti, imamo restoran gdje se možemo osvježiti, imamo sve što je potrebno, kabine za preslačenje i mislim da bi bilo dobro da to više ljudi koristi. Kada se vrijeme ne provodi na banji, dobro je pronaći i alternativu koja će ublažiti vrućinu. Imam bazen u dvorištu, ali nije ni blizu prekrasno kao ovo. Kako bi sve prošlo u najboljem redu tijekom ljenog sunčanja, ali i plivanja i kupanja, brinu se spasioci koji pod budnim okom imaju cijelu plažu. Ove godine sam u dužnosti spasioca, odnosno spasilačke službe. Malo pazimo na red, da se neko ne bi utopio i neke ovako sitne problemčiće, ranice i to je to. Slobodno vrijeme prilika je za iskoristiti blagodati koje nudi Vinkovačko more, a dobro druženje s ekipom uz pokoj skok u vodu uvijek je dobra ideja. Popijemo koje piće u kafiću, igramo malo vaterpola, malo odbojke, kartamo, družimo se. Za one koji nisu skloni dio svoga vremena provesti na banji, mlada spasiteljica nudi sljedeće prijedloge kako izbjeći sunčanicu. Mimo banje, to je pa tuširanje u nekoj hladnoj vodi i pod klimom cijeli dan dok malo sunce ne splasne i to je to. Neki su rad na Vinkovačkim jezerima vidjeli kao dobru alternativu za sezonu na moru i priliku kako bi nešto i zaradili ovoga ljeta, posebice studenti. Imala sam fakultetskih obveza zbog kojih nisam si mogla baš priuštiti da odem na more i da rješavam to na taj način, a ovo mi je bilo najsličnije tome u Vinkovcima, tako da sam se zbog toga odlučila za banju. Često se radno vrijeme na banji spoji s kupanjem i odmorom, stoga nije rijetkost vidjeti kako konobari nakon radnog vremena skidaju pregaču i uskaču u banju ili pak igraju odbojku. Popijemo piće, kartamo, odigramo odbojku, plivamo, uživamo. Vinkovčani znaju cijeniti ono što imaju, stoga ne kriju kako su jezera od velikog značaja za grad na Bosutu.
Znači dosta, s obzirom da su jako velike vrućine, ali baš zbog tih vrućina banja je često i topla i ne možemo se ni rasladiti, ali da pomogne. Mišljenja oko odlaska na more su podijeljena. Mladi će ostatak ljeta iskoristiti za put na obalu, dok će oni stariji ostati privrženi lokalnoj priči. Ja ne idem na more, more mi je njevaža, putovanje, gubitak vremena, ovo je meni prekrasno, ja u tome uživam. Pa planiram ići sa prijateljicama krajem ljeta, da. Idemo u Pirovac i onda malo u Novalju, da, grad mladih. Bilo kako bilo, svatko će pronaći svoj način za bijeg od vrućina i visokih temperatura. Lokalci će ostatak sezona kupanja iskoristiti na banji ili bazenima. A s obzirom kako nam je ostalo nešto više od mjesec dana do kraja ljeta, sigurni smo da će se još mnogi uputiti putem plavog Jadrana. I na kraju smo dnevnika, poštovani gledatelji. Slijedi još podsjetnik na današnje vijesti. Udruge branitelja s područja grada Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije vrijedno rade na projektima i programima kojima promiču svoju ulogu u Domovinskom ratu. I kako nam ističu, branitelji su uvijek na zadatku, i u ratu i u miru. Našli smo se u jednoj stvari da budemo na jednom mjestu i da zajedno sa svojim idejama i svojim mislima i djelima da djelujemo prema našim braniteljima i braniteljicama. Tako da ovo što sada radimo, to je samo početak što će biti dalje. Krajem prošle godine ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić zajedno s predstavnicima umirovljeničkih udruga najavio je kako je dogovoren model uvođenja trajnog dodatka uz mirovinu za sve umirovljenike. Što se događa s najavljenim uvođenjem takozvane 13. mirovine za sve umirovljenike, pitali smo za dnevnik Vinkovačke televizije državnog tajnika resornog ministarstva Marinka Lukendu. I ovaj produženi vikend mnogi Hrvati krenuli su put Jadranskog mora. Brojni Vinkovčani pak svoj spas od ekstremnih vrućina pronašli su na banji. Ja ne idem na more, more mi je njevaža, putovanje, gubitak vremena, ovo je meni prekrasno, ja u tome uživam. I toliko u ovom izdanju dnevnika. Poštovani gledatelji, hvala vam lijepa za pozornost. Sutra smo ponovno zajedno u istom terminu od 18:30. Lijepi vam pozdrav.